Dobrodošli na još jednu epizodu ZKD Druškanja. Danas su sa mnom članice nove radne grupe ZKD-a NIS, novi informatički stručnjaci, Lucija Prusac, Iva Adžega Ašperger i Lorena Martinić. Cure, dobrodošli na podcast. Za one koji vas ne znaju, možete li se ukratko predstaviti? Može, evo ja ću prva. Znači, ja sam Iva Adžega Ašperger. Radim u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici u Centru za razvoj Hrvatske digitalne knjižnice. Evo, trenutno sam koordinator NIS-ovaca i u biti eto, članica sam ZKD-a od prošle godine, od početka 2021. I tako, to bi bilo nešto ukratko o meni. Ja sam Lucija Prusac, radim u knjižnicama grada Zagreba u gradskoj knjižnici u informativnom posudbenom odjelu. Bog svima, ja sam Lorena Martinić i članica sam tri uredništava ZKD-a, dakle u društvenim sam mrežama Zagrebačkog knjižničarskog društva, ZKD forumu i ovo mi je znači treća, novi informacijski stručnjaci. Inače sam voditeljica knjižnice Etnografskog muzeja i to je ukratko to. Pa evo možemo krenuti na prvo pitanje danas. Evo recite mi nešto više o NIS-u, o toj novoj radnoj skupini. Već smo nešto mogli čuti više na rujanskom ZKD forumu koji se nazvan Dobar vjetar u leđa, no htjeli bismo malo čuti nešto više iz vaše perspektive. Može, naravno. Dakle, osnovani smo u rujnu 2021. godine i u biti djelujemo po uzoru na IFLIN-u radnu skupinu New Professional Special Interest Group i osnovani smo na poticaj tadašnje predsjednice ZKD-a, Alke Stropnik i Marije Šimunović, koja je također članica ZKD-a i članica New Professionalsa. I znači, okupljamo knjižničare iz različitih vrsta knjižnica, znači iz školskih knjižnica, specijalnih, narodnih i iz nacionalne knjižnice, ali također studente knjižničarstva. I znači, svi pridonose radu grupe na svoj način, svojim jedinstvenim idejama i iskustvom. I to u biti se održava onda na razne vrste projekata i aktivnosti koje imamo, znači, većinom nastavimo promovirati knjižničarsku struku, čitanje, većinom čitanje znači knjiga hrvatskih autora i također umrežavanje novih informacijskih stručnjaka kako međusobno, tako i onda s drugim knjižničarima u struci. Eto, ukratko. Imate li možda nekakve sada aktivne aktivnosti, to je mislim aktivne projekte koje se sada možda održavaju ili će biti u nekoj skoroj budućnosti? Pa trenutno u planu imamo projekt koji se zove knjižničarski triatlon. Znači, to bi bio projekt koji bi se u biti održavao na godišnjoj razini i koji je jako fleksibilan. I znači, održao bi se kroz tri discipline. Znači, sastojao bi se od jedne igre, od jednog escape rooma i od pub kviza. I znači, u biti trenutno pripremamo građu za to, odlučili smo se za određeni žanr i onda ćemo po uzoru na tu određenu građu oblikovati te discipline. Tako želimo u biti okupiti knjižničare, razne knjižničare kroz jedan takav projekt gdje bismo onako na zanimljiv pristupačan način onda potaknuli suradnju. U planu je za sljedeću godinu. Evo, veselimo se onda njegovom ostvarenju. Isto nadam se da će biti isto predstavljen širom javnosti, da će biti sigurno jako zanimljiv. Pa evo, kako ste rekli, NIS je zapravo najnovija radna grupa ZKD-a, pa koliko vas ima, primite li možda nove članove isto, ko se može prijaviti isto, te zašto bi se neko htio isto prijaviti, kako ćete ga privući recimo? Evo, znači, trenutno brojimo 10 članova i svakako smo otvoreni za nove članove. Dakle, primamo sve knjižničare i oni koji to žele postati, znači studenti knjižničarstva, novo zaposleni knjižničari koji se na neki način žele uključiti u rad struke. I znači, uskoro će ići javni poziv za nove članove, znači za to pratite, treba pratiti mrežne stranice ZKD-a i njihove društvene mreže. I znači u biti sve što netko treba napraviti je poslati nam svoje motivacijsko pismo i životopis na naš mail nis.zkd@gmail.com i onda ćemo im se javiti u kratkom roku s daljnjim informacijama.
A što se tiče razloga zašto bi nam se priključili, znači to je svakako jedan način da se priključe radu jednog knjižničarskog društva i na taj način onda upoznaju nove kolege iz struke i da se upoznaju s njihovim iskustvima i svakako da na neki način se slobodno izražavaju i da dođu do nekakvog kreativnog mogućnosti kreativnog izražaja kroz različite projekte i aktivnosti. Eto tako, otprilike to. I evo, nadam se da ćete imati isto dosta prijava, jer vidim da radite stvarno kvalitetne stvari, jako zanimljive i koje su jako atraktivne mladim knjižničarima, te se nadam da ćete imati puno prijava. Hvala puno. Eto, nadamo se, veselimo se novim prijavama. Evo, osim što aktivno sudjelujete na brojnim projektima i aktivnostima unutar NISA, ovog ljeta smo vas mogli pratiti i u Dalekoj Irskoj na Iflinom Blicu, pa za one koji ne znaju, možete mi reći što je to? Dakle, svi smo mi knjižničari i dobro smo poznati s ovim terminima, dakle IFLV je Svjetski knjižničarski informacijski kongres Međunarodnog saveza knjižničarskih društava i ustanova i nakon 3 godine bez prilike za osobni susret, ove godine se ponovno održao uživo i to u Dublinu. Sve tri smo se odlučile prijaviti, predstavljale smo tamo postere i zaista mislim da smo se fantastično provele, da je to bilo jedno veoma zanimljivo, profesionalno i privatno iskustvo. Kako ste čuli za mogućnost volontiranja na IFLINom Blicu? Mogućnosti volontiranja nas je prije svega informirao naš prvi koordinator skupine, Borna Udatni, koji je zajedno sa ZKD IFLA volonterima sudjelovao na prijašnjem jednom IFLA licu koji se održao u Ateni. Zatim smo pratili službene objave i javili se na poziv za volontere koji je izašao u veljači. A evo, tvoja motivacija za prijavljivanje na IFLA kongres, koja je bila? Moja motivacija je bila prije svega što sam bila željna putovanja u tom trenutku i imala sam osjećaj da se toliko dajem u ZKD i željela sam jednostavno pokazati što sve jedna mala skupina knjižničara iz jedne male Hrvatske može i pokazati to na velikoj pozornici. Cure, pretpostavljam da ste vi isto imali sličnu motivaciju ili možda još bilo nešto drugo ili ste samo htjeli isto vidjeti što možete, k čime možete dopridonijeti zapravo unutar vaše grupe? Apsolutno se slažem s time što je rekla Lorena. Nikad nije loše vrijeme za putovat, pogotovo kad se može spojiti ugodno s korisnim. Ali svakako... Ono što je velika motivacija isto tako je mogućnost međunarodne suradnje. Između svog tog uzbuđenja tamo, mislim da smo stvarno uspjeli ostvariti nekakve, doduše dosta površne kontakte za početak, ali mislim da svakako možemo biti ponosni na sebe s obzirom da nam je to bio prvi vlic. Pogotovo sa našom anketom koja je krenula na hrvatskoj razini. Znači, NIS je napravio anketu općenito o informiranosti knjižničara o radu IFLE i ponajviše o radu ulica. I kad smo prezentirali poster, jako puno ljudi je bilo baš zainteresirano isključivo za tu anketu. Pa se nadamo jednom proširiti možda anketu međunarodno, vidjeti općenito informiranost knjižničara o radu IFLE i općenito o ulicu. Jer su stvarno zanimljiva bila iskustva drugih kolega tamo. Na način uopće kako ih podržavaju njihove ustanove, kako ih podržavaju same društva u kojima sudjeluju. Iva, isto putovanja i druženja. Tako je, svakako bih se složila s kolegicama što se tiče putovanja i pogotovo u vezi prilike za međunarodnu suradnju. To nam je svakako bila prilika za upoznati se s drugim, evo recimo, sličnim skupinama poput naše. I svakako će nam to biti vrijedno za dalje da imamo, pogotovo za to istraživanje, da imamo nekakvu drugačiju perspektivu
na sam rad IFLE i svakako i buduće projekte ćemo onda imati nekakvu bazu poznanstva. Eto, tako da to smatram da je bila to putovanje, sudjelovanje konferencije odlična prilika za to. Znači, možete reći da ste postavili odlične temelje za buduće međunarodne konferencije i događanja. Dobro. Možete mi reći nešto više o biti samoj proceduri prijave izlaganja? Znači, koliko je to zapravo komplicirano? To neko ko to nije nikad radio, kako to otprilike u biti izgleda? Na prvu možda djeluje malo zastrašujuće, zato jer javlja se na službeni poziv, popunjavaju se razne anketice, nekakvi prijamni obrasci, ali primijetila sam da sve češće se takve stvari pojavljuju i na našim nekim pozivima za stručne skupove, tako da vježbamo i držimo korak sa svijetom. Tako da zapravo je samo bitno pratiti službene stranice, držati se rokova, ako nešto nam nije jasno, pitati, jer zaista ova tehnička podrška bila je jako susretljiva. Za nekoga ko se možda prijavljuje prvi puta je dosta zbunjujuće, tipa mi smo bile istovremeno i izlagači i volonteri, i što je značilo da smo u skupinu koja ne pripada nigdje ili pripada u dvije skupine, pa nam nije bilo potpuno jasno sve oko plaćanja kotizacije, na koje se obrasce moramo prijaviti sve, da li smo negdje možda nešto slučajno propustile, pa uvijek je dobro provjeriti, poslati taj mail, netko će odgovoriti možda ne idući dan, ali možda za tjedan, dva, i što je dobro, to sve se odvija dosta ranije, tako da ima se vremena do samog kongresa provjeriti apsolutno sve informacije i doći na kongres siguran i spreman, bez da se desne nekakva neugodna iznenađenja zbog nekog propusta u papirologiji. Evo, što se tiče, koncentriramo se sada možda malo na postere. Sad imali ste vaš poster, ali ste zajedno bili sa smješteni sa ostalim izlagačima i mogli ste vidjeti isto pregršt ostalih postera iz različitih dijelova svijeta, pa konkretno li vam se neki zapeo za oko, koji vam se svidio možda, koji vam se možda, dobro to nećemo pitati, koji se nije svidio, ali onako, da li vam nešto možda bilo onako iskakalo iz uobičajenog? Ovako, ono što mogu reći da smo sve tri shvatile, da je svakako bitno imati grickalice koje se nude ljudima za vrijeme posterskog izlaganja, i većinom nismo ograničeni samo na to kako poster izgleda. Naime, bile su kolege koji su, mislim, stavili si neonsko svjetlo iznad postera. Bilo je ono, 3D posteri koji, mislim, ne prilažu se u takvom obliku, znači očekuje se samo klasični poster koji se isprinta. Međutim, bili su dosjetljivi na način da su onda kad su došli tamo sa svojim isprintanim posterom napravili ga 3D. Bilo sa time da su Lorena Tičeš, znati su kolegice iz Južne Koreje, imale lizalice koje vise na posteru. Da, Južna Koreja, one su stajale pored mene. Da, ovoga, i mislim, sve tri smo dijelile licitare, što je bilo vrlo popularno. Ovoga, ali svakako idući put ide Bajadera, idu Griote, idu Smokići. Ovoga, ali što se tiče postera koji je najljepši, ono što sam ja jako vesela je da su za najbolji poster nagradu dobili kolege iz Bosne. Ovoga, jer je lijepo čuti da barem obraćaju pozornost na ove prostore. Pa eto, držimo fige da ćemo jednom i mi biti nagrađeni za najbolji poster. Da, u biti morate se onda više pripremiti u smislu da čini mi se da su svi nastojali potkupiti ostale sa različitim stvarima, tako da to je, sad razumijem zašto si rekla za grickalice i za hladice sve ostalo. Svakako je, znači, postersko izlaganje funkcionira po principu da svako stoji pored svojih postera i pokušava privući pažnju osobe koja prolazi. Tako da vrlo su podkupljivačke metode u igri, osim što pokušavaš izgledati simpatično pored svojeg postera i da je poster zanimljiv, dobro dođe i nešto za
malo gurnuto ruke. Zezali su se baš kolege iz Bosne s nama da smo trebali ćevape nuditi. Da mislimo da bi onda bila posjećenost postera puno veća. A Lorena, nešto si htjela reći, isto vidim. Da, ja sam još samo htjela nadodati, dakle već Lucija spomenula, to je sam koncept posterskih izlaganja, dakle to su bila dva tunela, s obje strane su bili posteri, ljudi cijelo vrijeme cirkuliraju, prolaze, a mi stojimo, izgledamo reprezentativno i ko neke bingo djevojke, onak, pitajte me nešto o mom posteru, molim vas. I ja naš propust koji nismo ni znala da je mogu, da je izvediv je, pričala sam, ne znam sad, mislim da kolegica iz Srbije, mogli smo zatražiti da stojimo jedna pored druge, što naravno mi nismo znali, mi smo bile raštrkane, ali smo se snašle i jednostavno predstavile svaka svoj poster, pa uputile do iduće dvije kolegice koje ćete prepoznati prema jednakom okviru, tralala, isto dijele licitare. Uglavnom, pokušavale smo pomoći jedna drugoj na sve načine na koje smo znale. Da, znači u biti u ovoj situaciji ispada da se treba ipak grupirati, a ne raštrkati na taj način onda. Ali to je zanimljivo dosta, nisam znao da niste bili jedna pokraj druge, nego da ste bili baš raštrkane, pa je to dosta možda i na neki način možda previd organizacije, opet je lakše da je jedna zemlja na jednom mjestu možda. Vratimo se možda sada na vaše dužnosti volontera. Lucija, ti hoćeš nešto reći? A, Lucija, slušam. Ma samo sam se htjela nadovezati da smo zapravo Lorena i ja imale sreće, jer smo bile tri postera udaljene, a dok nam je Iva, nažalost, sa ZKD avanturama bila u skroz drugom tunelu s vanjske strane. Tako da je bilo malo nezgodno objasniti ljudima kako uopće da dođu do trećeg postera. Sva sreća pa su bili numerirani, a znali smo naše brojeve, pa je bilo kao kad prođete mene, kolegicu koja je tu malo dalje, onda na broj, više se ne sjećam, ali mislim da je bio 90 i nešto. Za idući put onda neonsko svjetlo obavezno staviti, pa bit će tako lakše. Dobro, evo da se vratimo u biti na vaše dužnosti volontiranja. Rekli ste isto da ste bili u biti na sve strane. Malo ste bile pored vaših postera, malo ste obavljali zadaće volontiranja. Pa kako je to u biti sve izgledalo? Jeste li imali išto slobodno vremena onda? Kako su vam bili dojmovi? Uglavnom, ono što sam primijetila općenito po rasporedu koji su nama dali, očekuje se da volonteri rade 2 od 3 dana konferencije. Znači, uglavnom jedan dan je slobodan. I radi se jedna smjena od 6 sati, znači ostatak dana je slobodan ili početak dana, ovisno o smjeni. Nama je bila sreća u nesreći što mi smo bile zadužene na poster helpdesku, tako da smo mogle biti za vrijeme smjene na posterima. Međutim, trebala je biti još jedna osoba s nama koja iz nekog razloga nije mogla doći, tako da smo bile samo nas 3, što je puno olakšalo nama organizaciju. Međutim, onaj dan kad smo sve 3 morale stajati uz poster, je bilo mrvicu nezgodno, međutim uskočili su nam i kolegice volonterke sa drugih pozicija koje su bile u tom cijelom prostoru i naši šefovi, tako da se dalo se to pokriti. Ja sam se samo htjela nadovesti kako smo imale i veliku pomoć i povjerenje od samih organizatora, dakle komunikacija s njima je stvarno bila predivna, vidjelo se da, osjećali smo se potrebnima, vidjelo se da nam vjeruju i da cijene što razmišljamo o poslu koje radimo, da nismo došle reda radi tamo stajat, možda rašpat nokte i odguli tih 6 sati jer baš moramo, nego smo se zainteresirali za posao koji obavljamo. Znači, pomagale svima koji su nam došli sa bilo kakvim pitanjima, probale ih najbolje uputiti što smo mogle, jer svi smo mi prošli nekakvu početnu obuku, znale smo gdje su WC-i, gdje su nekakve
glavne točke informativne i mogle smo to nekako osnovno usmjeravanje provesti, ali opet uvijek se desi da se neka nezgoda desi u najgorem trenutku, tu mislim da najviše tog može reći Lucija, jer je ona bila ta koju su sve nedače snašle. Mislim da smo se Iva i ja malo izvukle, ali eto, dajem riječ opet Luciji. Da se malo pohvali. Ok. Znači, ove nedaće koje je Lorena spomenula, jedan put je bilo da je na pola puko poster panel. Znači, ti tuneli su bili sastavljeni od individualnih poster panela koje drži dva okvira metalna. Jedan je malo ispao van jedan dan. To smo riješili tako da sam ja našla osoblje hotela. Našla sam osoblje prostora tog konferencijskog koji su onda morali zvati firmu koja im je to postavila. A jedan dan je skroz cijeli panel ispao van. Sva sreća, niko nije bio ozlijeđen. Tako da isto bilo samo princip javi dalje. Što je najbolje, naletila sam na isto gospodina koji se time bavi, koji je bio security, i za prvi put me zezao da sam to ja namjerno strgala zato što sam se penjala po tome. I sad riješimo prvi put, nalazim ja opet sa istim problemom. Ovaj put sam rekla da sam uspjela potrgati do kraja. I bio je jako, jako ljubazan, jako napravio je tako da nije bilo problema. Pomaknuli smo postere jer je ostalo slobodnih mjesta, obavijestili vlasnike postera gdje su im pomaknuti posteri, tako da je sve prošlo bez problema. I nakon toga smo obavijestili svoju direktnu voditeljicu koja je bila jako vesela što smo to uspjeli riješiti bez da moramo povlačiti 500 ljudi od najnižih do najviših, nego je riješeno i samo nastavilo dalje. U biti uspjeli ste se snaći isto, i kao što Lorena kaže, isto niste samo 6 sati sjedili, nego ste stvarno bili u moving on, koliko čujem. A Iva, jesi ti isto možda imala još kakvu riječ za nadodati možda? U biti sam htjela komentirati isto što je rekla i kolegica Lorena. Znači, što se tiče organizacije, jer mi smo u biti imali i edukaciju za sam rad prije konferencije, znači čak 2 dana, i onda su nas u biti super uputili, kao što je rekla Lorena, u sve dijelove volonterskog rada, i onda smo u biti gdje god smo se nalazili mogli uskočiti i odgovarati na raznolika pitanja, tako da još bih jedno samo naglasila da su stvarno nam bili velika podrška i uvijek tu za nas, i ono, često su nas obilazili da vide ide li sve po planu, i eto, svake pohvale. Evo, recite, kako biste mogli opisati zapravo cijelu atmosferu tog događaja? Kakvom energijom zapravo odiše taj kongres? Cijeli taj događaj za mene je bio dosta preplavljujuć. Dakle, to je jedna ogromna konferencija gdje ne znam kako bi se snašla da sam prvi put došla i bila tamo sama. Tako da, jako me veseli što sam bila dio tima Nisovki i da smo se držali zajedno, i svakako bi svima preporučila da se jave kao volonteri, pogotovo ako žele. Jer to isto stvara jedan osjećaj zajedništva. Dakle, obučemo te crvene vestice i odmah znamo mi smo naši, i nekako bez zadrške, bez ikakvog straha smo prelazili jedni drugima, jer svi smo mi i u istom timu, i ako ja sad ne znam što se sad događa, gdje ja želim ići, bilo što, zato jer eto, događa se 5 stvari isto vrijeme, mogu do prvog volontera otići i si možda gurnuo nos u dvoranu lijevo, kako to tamo izgleda, ali je to možda nešto samo za njih, za neku radnu skupinu, ili je to za sve, mislim, ovako nekakve informacije koje možda prođu ispod radara, zato jer toliko tog se događa istovremeno, tako da bar ja nisam bila uvijek sigurna što je za sve, što je samo za nekakve članove nekih organizacijskih odbora, ne znam, IFLE-nih nekih tijela.
a što je jednostavno nešto gdje mogu ušetati možda usred predavanja jer sam imala smjenu kao volonter do 5 minuta i eto sad me ovo zanima i na ovom sam katu i želim vidjeti šta se nudi. Dobro, evo, Iva i Lucija, možda imate li možda isto vi neko onako iskustvo koje vam biti isto, koje vas je dojmilo kao koji ste se susreli sa volontiranjem. Dobro, Lucija, ti si pričala evo kako su bili svi uslušni dok ste rješavali te probleme, ali vezano možda za sam kongres isto. Kako vam se možda čine te interakcije sa knjižničarima iz drugih dijelova svijeta isto, jeste li možda u tom kratkom vremenu zapravo stekli nekakva dodatna iskustva koja možda ne bi stekli da ste ostali recimo u Hrvatskoj, da ste samo nastavili sudjelovati na domaćim konferencijama? Svakako su vrijedna ta poznanstva. U biti svatko je mogao pronaći nešto za sebe na konferenciji jer raznolike su teme koje su bile pokrivene i onda je ta jedna prednost volontiranja u biti što mi dok nismo bili u smjeni smo mogli obilaziti, to jest poslušati bilo predavanja ili te sastanke radnih skupina i slično. I također drago, bar meni osobno, vjerujem i kolegicama, i ipak drago što smo bile na tom poster help desku jer smo dobile priliku za komunikaciju s brojnim ljudima. Stvarno je bila je velika količina ljudi na samim posjetskim sesijama, ali općenito su ljudi dolazili van samih termina. Tako da to bih svakako istaknula. Eto. Luci, imaš možda ti isto neko iskustvo ili nešto te onako se dojmilo isto? Ono što mogu ja reći jedino je još to da sa volontiranjem se dobije pogled s obje strane. Znači, tamo smo kao sudionici i kao poluorganizacijski odbor, pogotovo baš na tom samom poster help desku, biti smo bile tamo od početka do samog kraja, od postavljanja do skidanja postera i samog izlaganja. Što se tiče ostalog, s obzirom na taj glavni uvodni trening volontera, isto tako vidimo koliko je onima na vrhu bitno da se sve, znači koliko su im sami volonteri bitni i koliko žele da, bez obzira što smo tamo kao ispomoć, da dobijemo iskustvo samog kongresa i kao sudionici, to jest netko ko je došao tamo samo odslušati određena predavanja. I svakako kogod može, ako će se naći na licu, kakvom god obliku, kulturološka večer. Kulturološka večer je jednostavno teško opisati. Mislim, to je generalno je to zabava za knjižničare. Međutim, mislim da se tamo najviše tog nekakvog networkinga vrlo opušteno događa. Tako da čak i ako se dogodi, a što se i može dogoditi, da nisu sve teme predavanja i radionice uvijek najzanimljivije ljudima, kulturološka večer se apsolutno isplati, jer ako nema već nekog vremena da se u među smjeni ili između predavanja ljudi sretnu, sreće se tamo svakako. Evo, kao dok smo pričali o neslužbenom okupljanju knjižničara i tom samom networkingu između ostalih knjižničara unutar zemalja, imali još neko možda mjesto gdje ste uspjeli obaviti networking, a da nije bio, znači, samo na toj večeri? Evo, svakako bi trebalo istaknuti IFLA Camp, koji se organizira prije same konferencije. Njega organiziraju IFLA-ni New Professionals, odnosno novi informacijski stručnjaci, svjetska verzija. Tako da, to je isto bilo jedno jako zanimljivo iskustvo, jedna nekonferencija koja je trajala 2 dana. Mi smo prošli razne radionice, upoznali se s kolegama diljem svijeta i zapravo mislim da su to ljudi s kojima smo i tijekom same konferencije nekako ostale najbliskije, najviše smo se družili i na samim predavanjima i nakon njih privatno kad smo se okupljali po gradu.
nekako smo se držali zajedno, jer to su bili prvi ljudi s kojima smo se susreli i imali smo tu neku fazu već upoznavanja i bili smo neka mala skupina unutar te velike skupine sudionika. Jesu li vas oni možda isto pozvali u svoje knjižnice, ako ćete ikad biti u njihovim zemljama? Svakako. Predragi kolege iz Kenije su bili toliko ljubazni da nam ponude da naravno dođemo u Keniju, da se družimo s njima, da će nas provesti kroz knjižnice, da će nas naravno onda i otfurat na sva Instagram mjesta, s time da je naravno bilo ponuda u stilu vi si platite put, ostalo ćemo riješiti mi, što nakon što znaš nekog 3 dana ne očekuješ, tako da svakako, ako ikako vide ovaj video, pozdrav ekipi iz Kenije. Tako da da, stvarno se mogu svakakva prijateljstva ili nekakva vrlo čvrsta poznanstva dogoditi zahvaljujući Flakampu. S obzirom da je princip rada da dijelimo vlastita iskustva, što dobra, što loša, pa se nekako zbližiš, shvatiš da nisi sam u tome, nije nužno da je sve samo loše u Hrvatskoj, isto tako vidiš da neke stvari su možda i bolje kod nas nego što su vani. Vrlo interesantno iskustvo shvatiti da nismo u balonu, nismo izdvojeni. Da je knjižničarstvo ipak koliko je različito, toliko je slično, bez obzira od kud smo. Ja sam samo htjela još jedno zanimljivo poznanstvo istaknuti. Dakle, mislim da smo sve procvjetale i razveselile se kad je kolega iz Francuske se spontano okrenuo i rekao na skoro savršenom hrvatskom: ja sam knjižničar. Mi smo ostale paf i to je baš bio jedan trenutak. Baš smo se sjećale kao dio ekipe i cijeljeno i to, ja sam knjižničar, svi smo mi knjižničari i to je baš je bilo lijepo. Ne znam. Kak ja to opišem, koliko je to bilo neočekivano u tom trenutku. Znači, kolega knjižničar onda već ima iskustvo sa Hrvatskom, pa vas je to očito dobro iznenadio. Evo malo da se vratimo zapravo na Irsku i na Dublin. Što vam se tamo najviše svidjelo ovako? Jeste li imali prilike možda izlaziti van do Dublina, izvan kongresa, ili ste bili baš cijelo vrijeme unutar kongresa? Imali smo priliku izlaziti, s obzirom da je kongres završavao oko 6. U početku nam je bio problem poloviti kulturološku razliku, čisto zato što njihova radna vremena su malo drukčija od naših. Tako da mi bi završili u 6, a dućani su već zatvoreni u 7. Isto tako, ne samo dućani, nego i muzeji i knjižnice. Tako da je bilo s većinom zahvaljujući Loreninom planiranju i slaganju kalendara da smo uspjeli uopće išta vidjeti, jer baš je zahtijevalo vrlo dobru organizaciju vremena da uspijemo ne samo biti u hotelu i sjest u pub, nego da ipak vidimo nešto Dublina. A ono što se mene najviše dojmilo su svakako Irci, koji su toliko srdačni, toliko su sretljivi, toliko oduševljeni svaki put kad su saznali da smo mi iz Hrvatske. Tako da je bilo jedno prekrasno iskustvo, meni prvenstveno zahvaljujući domaćim ljudima tamo. Što je, Lorena, tebi, što ti tebi najviše svidjelo u Dublinu izuzev kongresa? Tek da razmislim, Lucija rekla da simpatični ljudi. Što mislim da nas se sve najviše dojmilo. Da je osjećaj dobrodošlice, da nismo izgubljeni stranci koje se gleda kao, ne znam, turiste koji će samo doći, potrošiti novce i otići. Imali smo pored hotela simpatičnog konobara kojem smo dale
10 kuna, mislim da, jer je skupljao novčanice iz različitih zemalja i stavljao ih na zid iza šanka. Ljudi su općenito jako, jako dragi, jako su sretljivi, jako vole pomagati. Što, to na način da im nije problem izaći iz nekakve, priče za žensku na tramvaju stanici. Pa da, to sam i mislila. Znači, ljudi su jako susretljivi i dragi i pritom nije da samo odgovore konkretno na pitanje koje je postavljeno, već idu korak dalje. Dakle, ženo smo pitale da li stojimo na pravoj strani tramvajske stanice, zato jer oni voze lijevom stranom. I ona nas je odmah pitala da li znamo uopće kupiti kartu, da smo prvi put ovdje, da li trebamo pomoć. Odvela nas do tog automata, sve nam pokazala, sve nam je obavila. Ono, gledala za nama da li smo ušle u tramvaj, mislim, isto, stvari koje ne očekuješ. Naravno, ono, lijepo, pristojno odgovoriti, to je nekakva naša ono, granica pristojnosti na kojoj smo navikli, ali ovo je bilo još 3 koraka dalje. Za nekog kog nikad više neće vidjeti u životu, što je ono, nama bio pokazatelj sasvim drugačijeg, jednog otvorenijeg mentaliteta i mislim da svi trebamo pokušati biti malo više irci. Evo, to je dobra fraza i nadam se da će stvarno ljudi malo isto više uvidjeti. Dok vidimo koliko zapravo smo sad svi malo u ovim vremenima alijenirani jedni od drugih, pa ta irska srdačnost će stvarno onako dobro doći svima. Ive, a se slažeš s time? Tako je, da. I isto vezano uz ljude, znači mene se najviše dojmila ta kultura druženja koju imaju. Imam, kako smo čuli, znači u biti kako im je radno vrijeme malo kraće nego kod nas i onda ljudi u biti zatvore sve svoja radna mjesta i izađu van na ulice, u kafiće, u barove, na živu glazbu. Znači na svakom koraku se može naići na brdo ljudi. I jako, jako je pozitivna atmosfera, osjeti se pozitivna atmosfera u zraku, tako da baš to me nekako najviše pojmilo. Zvuči kao da ćete se sigurno onda vratiti u Dublin, barem u privatnom aranžmanu, ali hoćete li se vratiti isto na idući Leeds of Congress, imate li kakve planove vezano za to? Što se tiče idućeg lica, on se organizira u Rotterdamu, u Nizozemskoj i moramo se pohvaliti. Dakle, tijekom našeg volontiranja pričale smo sa gospođom Corin, koja je rekla da iduće godine organizira, je u organizaciji lica i ona nas je pozvala da dođemo jer smo stvarno mislim da smo bile volonterke sa najviše pitanja i najviše riješenih problema. Zato jer mi smo se probale snaći čim bolje smo znali i uvijek smo javile desilo se ovo, ovo i ovo. Mi smo napravile to, to i to. Da li je to bilo ok? I da li trebamo još nešto? Tako da uvijek smo nekako tražile neki feedback njihov i željela smo pokazati da se trudimo. Da se trudimo i da nam je stvarno stalo da bi sve proteklo u najboljem redu i taj poziv nam je stvarno bio neka okosnica tog cijelog iskustva. Osjećale smo se baš viđeno. Pa evo sad dok si to rekla, baš sam htio onda reći da zvučiš kao Irkinja, to jest da se isto ponašaš kao Irkinja. Jer isto to kažeš, znači odradila si svoj dio posla, ali uvijek si onako dala isto korak više da pomogneš možda nekome u potrebi i da to uspiješ riješiti potencijalan problem. Evo, približavamo se već kraju našeg podcasta, pa me zanima evo, ako hoćete još možda nešto reći našim gledateljima i gledateljicama, nekome recimo ko se sad možda dok ovo gleda premišlja hoće li se prijaviti možda za iduću godinu za IFLU ili za bilo koju konferenciju ili ako bi htio možda
biti novi član ZKD-a ili bi se htio možda prijaviti u radnu grupu, imate li možda neku riječ za njega? Što se tiče odlaska na konferenciju, svakako uzeti u obzir da to zahtjeva i financijsko i vremensko planiranje, da bez obzira na ustanovu s kojom se ide, bez obzira na financijsku potporu, to je financijski izdatak u kakvom god obliku. Tako da dobru računicu napraviti, dobro izorganizirati vrijeme, istražiti unaprijed što više o samom mjestu na koje se ide, i to je to. I onda jednostavno dok ste tamo uživati. Što se tiče učlanjivanja u Zagrebačko knjižničarsko društvo, ja bih svakako potaknula svakog mladog knjižničara i studenta knjižničarstva da se uključim u svoje regionalno društvo, jer na taj način stječe poznanstva, kontakte i jednostavno je u središtu događanja. Jednog dana to će biti vaši poslodavci. Treba krenuti rano i graditi neku reputaciju u struci kao osoba s kojom se lako i lijepo surađuje, koja želi učiti, koja želi napredovati, koja u knjižničarstvu nalazi i zadovoljstvo, a ne samo struku. Tako da mislim da je za nas koji smo na području Zagreba, ZKD je zaista jedno plodno tlo za rad, a pogotovo novi informacijski stručnjaci koji nemaju neki zadani kurikulum, što točno moraju raditi i kako, ali mislim da će Iva najbolje potaknuti nove članove na učlanjenje u NIS. Znači, evo, kao što je rekla kolegica, dakle, kako na neki način djelujemo mi NIS-ovci izvan ustaljenih okvira, pa svakako bismo pozvali onda nove informacijske stručnjake, novo zaposlene knjižničare, studente koji će tek postati knjižničari, da se prijave za rad u našoj grupi ukoliko imaju bilo kakvih ideja, novih ideja, jer sve što god je predloženo ćemo proći, osmislit ćemo, isplanirat ćemo, znači nemamo nekakvih, kako bih rekla, nemamo nekakvih zadanih okvira. Tako da evo, svako kao što je već rečeno, veselimo se novim prijavama i to je to. Evo, mislim da se to, da niste mogli to bolje reći, da je to bilo savršeno. Pa evo, to bi bilo to. Cure, hvala vam na ovom iscrpnom razgovoru i što ste podijelili ovako ovo lijepo iskustvo vašeg odlaska na Blitz. Te se to isto nadam da svima koji ovo gledate i slušate, da vam je ovo možda bila onako prevaga, da se sami možda okušate u nekoj međunarodnoj konferenciji, da malo sami izađete iz svojih okvira, da pokušate isto nešto s nama napraviti. Ako već niste član ZKD-a ili NIS-ovaca, da se svakako prijavite i da pokušate isto se više aktivirati, jer kao što je rekla isto Lorena, uvijek je ljepše isto surađivati s drugim ljudima i razvijati se u vlastitoj struci. I evo, to može donijeti samo dobra i svima ostalima oko vas. Pa evo, hvala na slušanju i slušamo se i gledamo do idućeg ZKD druškanja.
kako se služiš digitalnim alatima? Voliš online izložbe? Imaš obilje ideja. Voliš spojiti zaigrano s profesionalnim? Želiš postati bolji knjižničar? Imaš viška, vremena i volje. Studiraš bibliotekarstvo? Ako misliš da možeš bolje. Želiš prodrmati status quo? Voliš nove radne izazove?